Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Dobrodošli u Dnevnik Osječke televizije. Evo što izdvajamo večeras. COVID-19 uzeo prve žrtve u Osječko-baranjskoj županiji. Četvero preminulih u protekla 24 sata bili su osobe starije životne dobi i kronični bolesnici. Iduća 2,5 do 3 tjedna su kritična i ona će odrediti našu sudbinu, poručio ministar zdravstva. U Hrvatskoj je od jučer 47 novo oboljelih, 27 ozdravljenih. I Belišće se priključilo jedinicama lokalne samouprave koje donose mjere kako bi se pomoglo u ublažavanju posljedica koje će pandemija ostaviti na gospodarstvo, ali i stanovništvo. Pandemija COVID-19 uzela je prve žrtve i u Osječko-baranjskoj županiji. Tijekom 24 sata četvero je pacijenata pozitivnih na koronavirus izgubilo bitku za život. Riječ je o pacijentima koji su imali niz drugih kroničnih bolesti. 8 je i novo oboljelih. U protekla 24 sata u Zavodu za javno zdravstvo Osječko-baranjske županije i KBC-u Osijek obrađena su 102 uzorka, od kojih je 8 pozitivnih. 6 iz Osijeka, 1 iz Višnjevca i 1 pozitivan pacijent iz Bilja. Ovime se ukupan broj zaraženih u Osječko-baranjskoj županiji popeo na 89 osoba. U KBC Osijek trenutno se liječi 26 pozitivnih bolesnika, od toga 21 bolesnik na klinici za infektivne bolesti, te je 5 osoba trenutno na respiratoru, 11 osoba smo otpustili iz bolnice na kućno liječenje. Nažalost, od jučerašnjeg dana imamo i prve 4 preminule osobe. To su osobe u poodmakloj životnoj dobi sa značajnim bolestima od ranije, komorbiditetima od ranije, 92 godine, 85, 78 i 71 godina. S obzirom na razne upite i priče od ranije, s ove govornice vas obavještavam da su isto svi naši liječnici infektolozi testirani i te da su priče o pozitivnim liječnicima na klinici za infektologiju netočne, svi su liječnici testirani jučer i danas i svi su negativni na koronavirus. Dodajmo i kako su od 4 preminule osobe 2 bile na respiratoru. U općoj bolnici u Našicama i dalje je hospitalizirana jedna osoba, a u tijeku je uzimanje uzoraka za 9 djelatnika kojima ističe samoizolacija, od kojih nitko nema simptome, pa se u Našičkoj bolnici očekuje, nakon dolaska negativnih nalaza, njihov povratak na posao. Kršenja mjera samoizolacije sve je manje. Zaprimili smo jednu dojavu o kršenju mjere samoizolacije, to smo i potvrdili, radi se o području Belog Manastira. Policija je samoinicijativno obišla 50 osoba i sve smo zatekli na adresi prebivališta, znači nije bilo kršenja. Propusnice smo provjeravali na 8 stalnih i 48 povremenih nadzornih punktova, kojom prilikom smo provjerili 5352 osobe. 4 osobe nisu imale propusnicu. Kao što vidite, lijepo vrijeme nam dolazi i počeli smo zaprimati prijave da se sve više građana na određenim lokacijama, kako u gradu Osijeku, tako i drugim mjestima, okuplja. Molim građane da se pridržavaju i da se stvarno paze na taj međusobni razmak, na socijalnu distancu. Mnogi od vas ste zdravi, a možda imate COVID-19. Doćete kući, zarazit ćete možda neke svoje roditelje. Pazite na sebe i na sve nas. Iako broj zaraženih i bolesnika na respiratoru ne raste zabrinjavajućom brzinom, situacija je i dalje krajnje ozbiljna, poručeno je. Ovo što se vrijeme proljepšalo ne znači da je ova borba protiv koronavirusa prošla. Prema tome tražim ozbiljnost od svih aktera koji se nalaze u ovoj utakmici. Prije svega, naravno, od nas koji obnašamo ove dužnosti. Danas ću održati i sastanak sa svim načelnicima stožera s područja naše županije i podići na najvišu moguću razinu upravo o čemu je govorio načelnik Bece, da smo s ljepšim vremenom prepoznali neke nove znakove koji nisu sukladni vremenu u kojem se nalazimo. Prema tome, držimo se uputa, pratimo upute nacionalnog stožera, pratimo upute i odluke našeg stožera civilne zaštite Osječko-baranjske županije. Ova utakmica nije završila, ova utakmica još nema svoj kraj. Od 8 novozaraženih, 6 osoba bilo u samoizolaciji i kontakti su od ranije poznatih zaraženih osoba, a 2 su osobe novozaražene i kod njih još nije utvrđen izvor zaraze. Slična je situacija bila i prije nekoliko dana, no za te 2 osobe sada je poznat izvor zaraze. Epidemiolozi su uspjeli dokučiti kontakt i to je vam je vrlo čudna je ta sama povijest. Kad su vratili cijeli film nazad, došlo se do kontakta koji se ostvario prije više od 25 dana preko jedne osobe
gdje su se oni slučajno našli. Prema tome, to je isto znak koliko je ovaj virus u biti opasan kada mu se ne zna izvor i kada se mora bitno dublje otići u povijest da bi se saznalo gdje se osoba kretala. Prema tome, smanjimo kretnju i smanjit ćemo sigurno broj oboljelih. Prije nekoliko dana stožer civilne zaštite Osječko-baranjske županije uputio je nacionalnom stožeru upit vezan uz rad otvorenog dijela tržnice na kojem se najčešće prodaju voće i povrće, cvijeće te jaja. Dobili smo odgovor da se to razmatra i pretpostavljam da će se uskoro to moći odobriti. Naravno, ne na način kako je to do sad bilo viđeno, nego po protokolu kako su epidemiolozi u svom elaboratu i predstavili i poslali gore u nacionalni stožer. Radi se o strogo kontroliranim uvjetima, ali sa mogućnošću naravno da naši OPG-ovi mogu plasirati ono što proizvedu. Zbog čega smo to napravili? Iz jednog razloga, zato što ne vidimo razlog ako su veliki trgovački centri otvoreni i rade kao takvi u zatvorenim prostorima na kojim se prodaje voće, povrće i sve ono što se prodaje, a uveženo je iz zemalja koje su u ovom trenutku epicentar ove pandemije, a to je Italija i Španjolska, u kojem ljudi samouslužno biraju, traže, ostavljaju, dotiču te proizvode i na taj način mislim da je puno veći rizik na taj način kupovati to nego način kada bi se na tržnici pod određenim naravno kriterijima, pod određenim protokolima prodavali proizvodi koji naši proizvođači proizvedu, koji su sezonski, a dolaze sada u ovom trenutku i ključno da ih oni mogu uspjeti plasirati. Naravno moramo promišljati o tim ljudima i o njihovoj egzistenciji, o gospodarstvu i ekonomiji zajedno sa ovim problemom koji imamo. Župan se priključio apelu načelnika policijske uprave i stožera civilne zaštite da se smanji kretanje na otvorenom. Postoji par kritičnih mjesta, ne samo grad Osijek, na području naše cijele županije, gdje se dalje ljudi nesmetano nalaze u grupama. Pozivam i naravno evo, i tražimo od tih ljudi da se to isto trenutka prestane s tim. Ti ljudi mogu samo prenijeti taj virus na kojem će umrijeti njegov djed, baka, otac, majka, nije bitno, bilo tko. I na taj način ugrožavamo izravno sebe, ali na kraju krajeva rezultat može biti upravo evo što smo sinoć nažalost imali, to su 4 preminule osobe, ko zna koliko u budućnosti. Odgovornost je ogromna na nama, možemo naći balans između normalnog života i držanja ove pandemije pod kontrolom. Ali tu je potrebna izuzetna disciplina, savjesnost i na neki način odgovornost svih nas koji smo u ovom sustavu. Stožer civilne zaštite Osječko-baranjske županije izrazio je iskrenu sućut obiteljima preminulih sugrađana. U protekla 24 sata u Republici Hrvatskoj evidentirano je 47 novih COVID-19 bolesnika, što čini broj od 1126 zaraženih. Na respiratoru je i nadalje 39 osoba, dok je broj zbog 4 preminule osobe iz Osječko-baranjske županije sada porastao na 12. Iduća 2,5 do 3 tjedna su kritična i ona će odrediti našu sudbinu, poručuje ministar zdravstva. Na današnji dan evidentirano je 1126 osoba zaraženih koronavirusom u Republici Hrvatskoj. U zadnja 24 sata pozitivnih je 47, što je 21 manje nego jučer. Ukupno je učinjeno 9833 testiranja, od čega u zadnja 24 sata 583. Nažalost, imamo 4 novo preminule osobe. Sve 4 osobe su preminule u KBC-u Osijek. Uz 4 nova smrtna slučaja broj preminulih popeo se na 12, a na respiratoru je ukupno 39 osoba. A oporavljenih na današnji dan ima 119, što je 27 više u odnosu na jučer. No čini se da samoizolaciju još i danas ozbiljno ne shvaća čak 1083 ljudi, kod kojih je potvrđeno kršenje mjere samoizolacije, a ukupno je dojava bilo 3802. Još jednom ukazujemo na činjenicu da još uvijek postoje pojedinci koji krše mjere samoizolacije i time ugrožavaju ne samo sebe, već i svoje obitelji i sve građane sa kojima mogu stupiti u kontakt, i to nam je sigurno jedan od najvećih izazova u održavanju ovako kontrolabilne epidemiološke situacije u Republici Hrvatskoj. A sustav e-propusnice danas je još teži podacima. Ministar unutarnjih poslova Davor Božinović izjavio je kako će se onaj rok do 5. travnja, kada se sve fizičke propusnice moraju zamijeniti digitalnima, produžiti isključivo za poslovne subjekte, ukoliko se za to ukaže potreba. Do 11 sati danas je
izdano 382.191 propusnica, daleko najviše od strane poslodavaca, a odbijeno je 9.625 zahtjeva. A danas kreću i avionski letovi iz Zagreba koji će prevesti oko 100 većinom hrvatskih državljana kako bi se vratili natrag u zemlju. Danas imaju Zagreb-Rim, Rim-Zagreb. Na letu je za sada 28 hrvatskih državljana i 5 Slovenaca. Konačna lista će biti utvrđena valjda tijekom dana. Zatim Zagreb, Lisabon, Madrid, Zagreb, to je također 4. travnja. Na letu su za sada 43 osobe, dakle to su zrakoplovi koji idu iz Zagreba pa kupe naše državljane. Zagreb, Štokholm, Zagreb je za sada 31 osoba na listi. Za sutra je najavljen i autobus na Bregani sa 118 hrvatskih državljana, ali i katamaran Anko na Zadar s 20 naših državljana. Prilikom njihova dolaska, danas i sutra, bit će prisutne osobe nadležne za provjeravanje njihova stanja. Prilikom njihovog dolaska, bilo u zračnu luku, bilo u luku Zadar ili na Breganu, će biti prisutni epidemiolog, granični sanitarni inspektor i granična policija. I svaka osoba će biti profilirana od strane epidemiologa i graničnog inspektora da se utvrdi da li ima simptome, da li je bila u kontaktu sa nekim ko je eventualno pozitivan, da li je boravila u područjima gdje je visoka incidencija i od svih će se uzeti detaljni podaci o njihovom boravištu u Hrvatskoj i svi će se staviti u samoizolaciju. Epidemiološki je jasno ističu da su sljedeća 2,5 do 3 tjedna kritično razdoblje u kojemu se svi trebamo ponašati odgovorno, a situacija s lijepim vremenom zasigurno ne olakšava situaciju, no moramo biti svjesni izdanih uputa. I pozivamo građane da ostanu doma. Tjelesna aktivnost je jako važan faktor za zdravlje, ali ona se može privremeno odgoditi jer sad imamo infektivnu bolest koja nam prijeti i koja značajno može ugroziti naše zdravlje i život i zdravlje i život naših najmilijih. I zbog toga pozivamo sve da ostanu u kući. U protekla 24 sata u Vukovarsko-srijemskoj županiji još su dvije osobe pozitivne. Jedna s područja Nuštra i jedna s područja Vinkovaca, što je ukupno 18 oboljelih osoba. S jučerašnjim danom testirano je 218 ljudi. U samoizolaciji se nalazi 655 osoba, a tijekom jučerašnjeg dana bilo je 5 dojava o kršenju samoizolacije, od čega je potvrđeno jedno. U objektima za karantenu nalazi se 6 osoba, vozača kamiona nema. COVID-19 ambulante imale su 4 poziva, od kojih su 3 bili pacijenti bez sumnje, a jedan pozivatelj je upućen da se javi infektologu u Opću županijsku bolnicu Vinkovci. U ovoj bolnici i dalje 6 hospitaliziranih osoba pozitivnih na koronavirus, dok se ostale osobe nalaze u kućnoj samoizolaciji radi blažih simptoma bolesti. I dalje su pozitivna 2 liječnika, a 18 liječnika, 34 medicinske sestre i 3 nezdravstvena djelatnika su u samoizolaciji. U situaciji kada je neizvjesno kolike će posljedice pandemija koronavirusa ostaviti na gospodarstvo, grad Belišće savjesno je donio paket mjera pomoći gospodarskom sektoru i kućanstvima. Paket od 21 mjere vrijedan je više od 1 milijun kuna, a kroz razne financijske uštede žele smanjiti ekonomsku štetu i pomoći poslovanju, ali i kućanstvima na području grada Belišća. Nacionalne mjere za pomoć gospodarstvu i građanstvu u većina pozdravlja, tako i gradonačelnik grada Belišća Dinko Burić. Svjesni smo da će se mjere u konačnici odraziti i na lokalnu razinu, to je nužno, ističe Burić, no isto tako smatra da ulazimo u razdoblje kada će svi zajedno morati štedjeti. Grad Belišće tako je već i odlučio te je donio paket od 21 mjere kao doprinos ublažavanju svih negativnih ekonomskih učinaka pandemije koronavirusa. Odnose se na s jedne strane pomoći gospodarstvu i kućanstvima, zašto smo predvidjeli ukupno 13 mjera, čija je ukupna
vrijednost nešto više od 773 tisuće kuna pomoći gospodarstvu i kućanstvima. A s druge strane donijeli smo i paket od prvih 8 mjera štednje na rashodovnoj strani. Nešto više od 1.048.000 kuna vrijedan je veliki paket mjera ovog grada, a od značajnijih mjera za gospodarstvo zasigurno je odluka o smanjenju prireza porezu na dohodak s dosadašnjih 10 na 7%, čime će se uštedjeti skoro pa 300.000 kuna. Zatim ukidanje svih plaćanja najmova poslovnih prostora u vlasništvu grada Belišća, ukidanje najma, plaćanje najma svih korisnika gradskih stanova, oslobađanje od komunalne naknade svih gospodarskih subjekata koji su zbog ove situacije morali prestati sa radom, oslobađanje plaćanja komunalne naknade za sve, za sva obiteljska poljoprivredna gospodarstva. Pohvalan je potez kojim grad Belišće u zajedništvu želi omogućiti što brži oporavak nakon pandemije, a riječ je o smanjenju plaća gradonačelniku i zamjenicima za 10% iduća 3 mjeseca. 8 mjera štednje unutar gradske uprave, trgovačkih društava, ustanova i drugih organizacija u vlasništvu grada Belišća na rashodovnoj strani proračuna vrijedan je oko 315 tisuća kuna. Zatim smanjenje za 10% plaćama svih direktora i ravnatelja trgovačkih društava, ustanova i neprofitnih organizacija u vlasništvu grada Belišća, sa ukidanjem plaćanja naknada svim članovima gradskog vijeća, sa ukidanjem plaćanja naknada svim članovima nadzornih odbora i upravnih vijeća trgovačkih društava i ustanova u vlasništvu grada Belišća. Također će se obustaviti i financiranje političkih stranaka, programskih aktivnosti udruga iz gradskog proračuna, a Belišće će uštedjeti i na javnoj rasvjeti, pa se već sada od 22 sata ona u gradu obustavlja. Do sad je ona bila uvijek do pola noći, vidimo da već ima pitanja preko Facebooka zašto, i to je jedna mjera štednje. Nema razloga, po našem mišljenju, sada da ona bude duže od 22 sata u sve dane u tjednu. Vikendom bi gorila po cijelu noć, sada dok traje ova situacija, mislimo da je i to opravdano. 21 mjera grada Belišća vrijedi za iduće tromjesečje, a svjesni su da će se neki projekti grada morati obustaviti kako bi se pomoglo gospodarstvu i kućanstvima. Mislim da će pomoć trebati svima i najvećim tvrtkama, ali u ovom trenutku ipak mislim najmanjima, najpotrebnije. Našim obrtnicima, na onim najmanjim firmama, nisu tu samo ugostitelji, tu su i svi ostali koji se bave ne samo uslužnim, nego i proizvodnim djelatnostima, i vjerujem zajedničkim djelovanjem mjera Vlade Republike Hrvatske i naše lokalne zajednice, vjerujem da ćemo im pomoći. Gradonačelnik Burić uvjeren je da će morati poduzeti i više, no za sada idu korak po korak, a najvažnije je da su mjere donijeli na vrijeme. U okolnostima u kojima se nalazi cijeli svijet, iznimno je važna solidarnost i zajedništvo. Ne može teret podnošenja ove krize spas na jedne, a da drugi budu pošteđeni. Moramo ih svi zajedno podnijeti i vjerujem da ćemo uspjeti. U jeku epidemije koronavirusa u Hrvatskoj sve jedinice lokalne samouprave i njihovi stožeri civilne zaštite provode preventivno zaštitne mjere po napucima nacionalnog kao i nadležnih županijskih stožera. Izuzetak nije niti općina Petrijevci. Više od 3000 stanovnika općine Petrijevci koji žive u naseljima Petrijevci i Satnica od početka epidemije koronavirusa u Hrvatskoj striktno se pridržavaju svih sigurnosnih i preventivno zdravstvenih naputaka Nacionalnog stožera civilne zaštite. Stožer općine Petrijevci civilne zaštite provodi smjernice Nacionalnog i županijskog stožera civilne zaštite što se tiče provedbenih mjera, a to su prije svega nadzor rada trgovina, socijalno distanciranje, opskrba, kontrola ugostiteljskih objekata, javnih okupljanja. Što se tiče ograničenja kretanja građana izvan mjesta stalnog boravka ili prebivališta, općinski stožer provodi izdavanje i službenih propusnica za građane. Propusnice izdajemo svakodnevno, prvenstveno tu imamo socijalnu komponentu, dakle prvenstveno ljudima, starijima, nemoćnima.
zatim ostale potrebe koje isključivo ne mogu obaviti elektronskim putem, nego moraju doći po propusnicu kod nas. Mi isto izdajemo propusnice elektronskim putem, ali većina ljudi nema tu mogućnost pa dolaze kod nas koji izdajemo preko prozora, dakle ne ulazu u prostorije općine. Što se tiče sigurnosne procjene stanja u općini Petrijevci, načelnik stožera kaže: mogu vam reći da stalnim nadzorom, ovo što sam rekao prije, do sada nije bilo kršenja javnih okupljanja, nije bilo kršenja rada u trgovinama, socijalno distanciranje, to pazimo čim se skupi neka veća broj ljudi, ali nije uopće bilo toga, isključivo to vršimo i naravno sve događanja evidentiramo ako bude prekršaja, ali do sada mogu pohvaliti naše građane da se drže dosta reda, da nema nekih okupljanja uopće, da nema nekih ekscesa. I naravno ovo sve što kontroliramo drže se zabrana koje su na snazi i ja apeliram i dalje na građane da se drže uputa stožera nacionalnog, županijskog, također i stožera civilne zaštite općine Petrijevci, da ostaju u svojim domovima i da se ne kreću bez potrebe i ako moraju izaći u opskrbu da paze na strogo na socijalno distanciranje, dakle razmak između osoba. Po pitanju provedbe samoizolacije kod stanovnika općine Petrijevci, situacija je također pod kontrolom. Pa imamo osoba u samoizolaciji, ali to vodi obiteljski liječnik naš tu u ambulanti, koji se pridržavaju do sada koliko imamo informacije od policije koja ih nadzire, nema kršenja. I nedjelja će u cijeloj Hrvatskoj biti pretežno sunčana, a u najtoplijem dijelu dana i ugodno topla. Biće i vjetrovito. U kopnenoj Hrvatskoj bit će umjerenog sjeveroistočnog vjetra. Jutarnja temperatura zraka kretat će se od 0 do 5 Celzijevih, dok će najviše dnevne biti između 13 i 18 stupnjeva. Znamo da je puno teže ostati kod kuće kada je vani toplo i sunčano vrijeme, ali mi ćemo vas ipak na kraju dnevnika pozvati da ostanete doma. Do sutra, lijep pozdrav, doviđenja.